Ovo neće biti moj prvi nastup za reprezentaciju, to će mi biti već treći put i od ovog turnira očekujem da ćemo se cure i ja uigrati, ponešto novo naučiti. Svakim danom turnira ćemo nešto novo naučiti i u dogovoru s trenericom napraviti najbolje što možemo. Pa očekivanja su uvijek nekakva realna s obzirom na ekipu koja je okupljena, ali uvijek se nastoji napraviti iskorak u odnosu na prošlo natjecanje. S obzirom da igramo u jednoj grupi koja je prilično teška, Njemačka, Nizozemska, Češka i Francuska, koje na pijesku poprilično dobro kotiraju. Neće biti lako, ali mislim da postoji određena šansa uz nekakvu dobru igru cura koje su bile i prošle godine i nadogradnja nekakvih djevojaka koje su i ove godine priključene i krenuli smo i na vrijeme, tako da postoji mogućnost napraviti jedan poprilično lijepi iskorak u odnosu na prošlo natjecanje. Hvala nam tu još par bitnih igrača koji imaju završnicu u 15 jer su rođeni 2007. godišta, tako da nismo ni kompletni. Još kroz 5. mjesec smo trenirali malo mješovito, isto zbog još dvoranske sezone, završnice u 17, tako da ćemo zapravo tek od srijede biti svi kompletni i početi trenirati kako spada. Dosadašnji tijek priprema je odrađen više manje očekivano. Ima tu još nekih stvari više malo taktički što trebamo poboljšati, objasniti malo više, napredovati. Ali sve u svemu mislim da bi trebali biti spremni za prvenstvo, da idemo po ono što uvijek ciljamo, a to je top 4 i uz malu sreće da se vratimo s Tanjurom. Pa evo, ovo mi je drugo prvenstvo na koje ću ići. Očekujem naravno medalju, ali korak po korak prvo proćemo grupnu fazu, nadam se, i onda idemo dalje po medalje. Atmosfera je odlična, svi se dobro slažemo, došli su novi igrači, poboljšali su nas definitivno i naravno svi smo složni, zajednički i idemo po to prvenstvo.